Dobar dan. Evo, drago mi je da ste nam se priključili našem projektu Tjedan besplatnih webinara u organizaciji Mirakula edukacijskog centra. Ja sam Irena Vdović, voditeljica centra i pozdravljam danas našu suradnicu Veseljku Lovrić, koja će evo kroz sljedećih pola sata nešto reći o temi uspješnom selekcijskom procesu uz efikasno proveden selekcijski intervju. Inače, Veseljka s Mirakulom surađuje na provedbi naše HR akademije, evo našeg prepoznatljivog edukacijskog programa gdje se također bavi ovom temom o procesima zapošljavanja i selekcijskim intervju. Više informacija o samoj HR akademiji, o svim modulima i terminima provedbe, kao i o našim drugim programima možete pronaći na web stranici www.mirakul.hr. I evo, vašom prijavom na tjedan besplatnih webinara zapravo ste i osvojili određenu nagradu. Imate 15% popusta na redovne cijene svih naših programa koje provodimo u proljetnom terminu. Prije nego krenemo, dala bi vam još par tehničkih informacija. Ovaj webinar snimamo i bit će dostupan na svim našim kanalima na YouTube-u, kao i kasnije kao snimku koju ćete zaprimiti putem maila danas u toku dana. A evo, ja vas sve pozivam da se pretplatite na naš YouTube kanal. Ima tamo dosta edukativnog sadržaja koji vam može biti interesantan. Ukoliko imate pitanja vezana uz temu, današnju temu, slobodno ih postavite putem chata, evo za vrijeme trajanja webinara, ili na naš mail edukacija@mirakul.hr. Odgovorit ćemo na sva pitanja putem maila ili evo, ako ćemo imati na kraju još koju minutu vremena, možemo kroz neka pitanja i odmah proći. Obzirom da imamo samo pola sata, ja ću sada Veseljki predati riječ da napokon krenemo sa temom radi koje ste danas s nama. Veseljka, izvolite. Hvala lijepa i još jednom veliki pozdrav svima koji su se pridružili. Evo, ja sam, kako je Irena me već predstavila, Veseljka Lovrić, inače po struci psiholog, stručnjak u području ljudskih potencijala i evo, dugogodišnji stručnjak u provedbi intervjua, što u selekcijskim, što u nekakvim drugim assessment postupcima koji se koriste u području HR-a, pa sam i danas tu da prenesem dio tog znanja kojeg imam o tome kako razgovor između dvoje ljudi koji može biti ugodan pretvoriti u nešto što nam je onda i u samom selekcijskom postupku zaista korisno, jel, kako doći do nečeg što donosi vrijednost selekcijskom postupku. Pa krenimo. Evo, ravno nas je 100 trenutno na pozivu i ja vjerujem da od svih nas 101 u ovom trenutku, a je 101 osoba bila na selekcijskom razgovoru. S ove ili s one strane stola sigurno smo ga prošli. I zapravo velika većina ljudi je ogromna većina ljudi u dobivanju posla prolazi barem telefonski selekcijski intervju. Ja sam ovo postavila kao pitanje s obzirom na veliki broj polaznika, nećemo zaista odgovarati na njih, evo možete za sebe odgovoriti ili eventualno ako imate drugačije iskustvo od onog što kažem da je statistički norma, slobodno upišite u chat. Dakle, gotovo i nema zapošljavanja u kojem nećemo s polaznicama napraviti neki osobni kontakt, makar on bio samo telefonski. Dapače, u onim zapošljavanjima u kojima smo resursno jako ograničeni, imamo jako malo vremena, jako puno kandidata, što god. Ljudi se puno više oslone na to da naprave barem kratak razgovor sa čovjekom, nego da naprave neki oblik kratkog testiranja sa samim kandidatom. Drugim riječima, više vjerujemo tom osobnom kontaktu nego nečem što možemo možda na drugi način sistematično prikupiti. Evo još jedno pitanje za promišljanje, da smo u hipotetskoj situaciji, da želimo zaposliti nekoga i dobili smo preporuku za neku osobu koja ima super CV, preporuka dolazi od nama vrlo relevantnog stručnjaka kojem potpuno vjerujemo. Kolika je šansa da bismo zaista zaposlili tu osobu bez da smo se barem s njom susreli, jel? Bez da smo napravili nekakav uvodni razgovor, vjerojatno vrlo mala. Intervju je sigurno onako neprikosnoveni car selekcijskih postupaka i usporedbi sa drugim stvarima koje se u selekciji koriste ima možda puno veću težinu i puno je zastupljeniji. Iako ono što istraživanja pokazuju je da i nije najvrijedniji selekcijski instrument u smislu toga koliko je točan u tom predviđanju
u našem predviđanju da će određena osoba u nekom poslu biti uspješna ili manje uspješna. Danas jako puno toga koristimo u selekciji, tu su različite radne probe, različiti psihometrijski testovi, oni psihologijski križić-kružić testovi, pa onda testovi znanja, pa su tu upitnice ličnosti, stavova, vrijednosti, pa je naravno tu i prijašnje iskustvo koje vidimo kroz CV, preporuke, svi podaci sa društvenih mreža, zapravo puno toga. Danas se svi ti postupci i digitaliziraju i gamificiraju, postaju sve lakše za upotrebu, jel? I samim kandidatima možda pristupačniji, međutim svejedno ta vrijednost selekcijskog intervjua u samom postupku ostaje jako visoka. Još uvijek je definitivno najpopularniji. Trenutno je jako veliki hype oko umjetne inteligencije, jel? Googlanja raznih stvari kroz umjetnu inteligenciju. Pred neko vrijeme se počelo i govoriti da će selekcijski intervjue zamijeniti zapravo neki algoritam koji će u tome biti dobar, ali evo moram reći da to još uvijek nije na pomolu. Zapravo taj osobni kontakt sa čovjekom s kojim ćemo surađivati ili kojeg ćemo dovesti u organizaciju je nešto što još uvijek imamo potrebu napraviti baš osobno. Jel? Imamo potrebu to provjeriti samom čovjeku. Što onda na tog čovjeka stavlja jedan dosta zahtjevan zadatak, a to je da u takvoj procjeni bude otprilike jednako točan kao i ove druge stvari koje vidimo ovdje koje se u selekciji koriste, što nismo uvijek. Kako mi donosimo odluke u intervju? Evo par podataka iz istraživanja. Zapravo vrlo često se oslanjamo na što se ono kaže popularno prvi dojam ili na najistaknutije informacije. Prvi dojam se o nekoj osobi stvara vrlo rano u komunikaciji i naravno taj prvi dojam ne mora uvijek biti točan, ali dosta zasićuje našu procjenu, što nekad zapravo dovodi do pogrešnog odabira ili odbacivanja kandidata. Isto tako, veliki postotak intervjuera možda i previše vrednuje određene stvari za koje se kandidati unaprijed spreme. Jedna od onih klasičnih je koliko su proučili o samoj organizaciji ili koliko entuzijastično pričaju o samoj organizaciji u koju dolaze. I ako kandidat se pripremi u tom segmentu i lijepo to odradi na razgovor, onda smo jako skloni precijeniti njegove ostale sposobnosti, osobine i što god već stoji. Kasnije se možda i iznenaditi onim što sam kandidat pokazuje kad ga zaposlimo. Isto tako često naravno selekcijske odabire radimo pritisnuti vremenskim rokovima, zbog čega nekad u toj brzini ili u toj potrebi da stvari napravimo što je moguće brže, donosimo i onda selekcijske odluke koje se kasnije pokažu pogrešnima. Ovo nam sve govori da zapravo biranje, odnosno zaključivanje ljudima na temelju tog jednog razgovora kojeg imamo s njima je vrlo zahtjevno. Sam intervju, kako pokazuju istraživanja, nema takozvanu prediktivnu valjanost, koja je visoka. Prediktivna valjanost je ono što nam govori nam o tome koliko smo točni u donošenju odluke na temelju razgovora. Dakle, ako razgovaramo s nekim bez prethodne pripreme i bez da smo se mi kao intervjuer uvježbali u toj procjeni, nećemo biti dobar procjenjivač. Stvari se još malo kompliciraju samom činjenicom da razgovaramo sa pravim živim čovjekom s druge strane, koji isto tako na taj razgovor dolazi s nekim svojim očekivanjima, s nekim svojim stavovima, s nekom svojom pripremom. I zapravo tu situaciju u kojoj je on u selekcijskom postupku uzima kao određeno mjerilo i same kompanije koju mi zastupamo. Pa tako kandidati vrlo često povezuju iskustvo s intervjua sa iskustvom rada u kompaniji, čak i kad se u njoj ne zaposle. Drugim riječima, ako im je iskustvo intervjua bilo neugodno, jedan veliki broj kandidata neće htjeti ni prihvatiti posao u toj kompaniji ako im bude ponuđen, jer će smatrati da se kompanija ne odnosi prema radnicima na nekakav poželjan način. Vrlo često, ako su bili nezadovoljni selekcijskim postupkom, ne sviđa im se kako se tretiralo njima i kakav je to bio razgovor i što su ih sve pitali, onda se taj negativni osjećaj nekako prelije na cijeli brend, pa razvijaju i negativne stavove prema proizvodima ili uslugama same kompanije. I naravno u današnjem svijetu je to već praktično
praktički norma. Ako smo nezadovoljni, onda to svugdje pišemo i svima kažemo, tako da veliki postotak kandidata koji su nezadovoljni iskustvom samog razgovora aktivno drugima prenosi to svoje negativno iskustvo. Ovo zapravo selekcijski razgovor čini još zahtjevnijim nego što je početno bio, jer nam kaže da mi u tom razgovoru moramo balansirati s dvije stvari. Jedno je da donesemo što je moguće točniju odluku, a drugo je da razgovor vodimo na način da on zapravo kandidatu pruži jedno ugodno iskustvo, čak i onim kandidatima koji nakon tog razgovora neće dobiti posao. Sve to nam treba stati u tako nekakvih pola sata do sat vremena koliko najčešće imamo za selekcijski intervju, nekad je to i nešto kraće. Tako da evo, samim time možemo vidjeti da je to jedna dosta zahtjevna situacija. Na samoj edukaciji koja se provodi u sklopu akademije, zapravo ono o čemu mi pričamo jest kako doći do ovoga. Koji nam to sve postupci pomažu da mi dođemo do što je moguće točnije odluke, da ona ne ovisi samo o mojoj prvoj procjeni ili nekim istaknutim stvarima koje je kandidat napravio i kako cijeli taj razgovor zapravo voditi od početka do kraja, da mi jesmo u kontroli razgovora, ali da to nije ni prestrogo, ni možda preprijateljski, nego da ima baš onako jednu pravu mjeru, da mi saznamo dovoljno o kandidatu, a da pri tome on ima osjećaj da je zaista imamo jedan fair i transparentan tretman. Ovo su onda teme koje prolazimo, zapravo malo pričamo o metrici intervjua, u čemu je intervju dobar, u čemu nije, o nečem što se zovu subjektivne pogreške procjene, odnosno recimo to tako, to su načini na koji mi dolazimo do zaključaka, oslanjajući se na neke stvari iz okoline gdje zaključujemo brzo i relativno netočno, jel? To su, možemo to tako reći, naši ugrađeni mehanizmi zaključivanja protiv kojih se u intervju moramo na neki način boriti. Pričamo o tome kako strukturirati intervju, jel? Tako da nam sve u njega stane, koje vještine trebamo razvijati da bismo u intervjuu bili dobri i uspješni, kako postavljati pitanja, koja su to pitanja dobra, koja su manje dobra, jel postoji cijela mala znanost i jako puno rezultata u Google kad idemo googlati pitanja za intervju, neke stvari koje se tamo mogu naći stoje i potvrđene su znanstveni i u praksi kao dobar smjer, neke koje tamo stoje, odnosno nešto što možemo naći na Google i nije nešto što zapravo će dovesti do dobrih rezultata u smislu predviđanja nečije uspješnosti na poslu. I pričamo zapravo o tome kako provesti kompetencijski intervju, to je, evo spomenut ćemo i danas, to je način postavljanja pitanja koji je zapravo najbolji za dolaženje do onog sukusa po kojem možemo napraviti točnu procjenu. Naravno, intervju je jedna prava živa situacija u kojoj se svašta može desiti, tako da i dio edukacije, onaj troubleshooting gdje pričamo o tome što kad se desi ovakva situacija ili kad se desi onakva situacija, kako ih onda zapravo možemo i trebamo rješavati. Evo malo jedan isječak iz edukacije koji nam govori o subjektivnosti procjenjivanja i odlučivanja, odnosno takozvanim pogreškama procjene. Upravo su one razlog zbog kojeg smo mi kao ljudi relativno loši procjenjivači. Mi kad se nađemo u ovakvu intervjuerskoj situaciji, to je jedna složena socijalna situacija, mi jako puno toga u jednom trenutku vidimo, jel? Jako puno toga primimo i onda zapravo te informacije na neki način strukturiramo. To kako ih strukturiramo, jel, da bi u životu bilo brzo i efikasno, nije uvijek točno. Zbog čega smo skloni, evo primjerice, na osnovu jedne stvari koja nam je u tom trenutku istaknuta, zaključivati o svim drugim stvarima. Primjerice, ako nam neko je fizički jako uredan ili ako je došao točno na vrijeme, zaključujemo da je to jedna organizirana osoba, premda zato nemamo realnih dokaza. Previše pažnje dajemo onim osobinama koje su kod čovjeka istaknute, premda one ne moraju biti ni na koji način povezane sa samim poslom. Lakše i pamtimo ljude koji se po nečem ističu, makar to bila boja kose, i njih bolje isprocesiramo i za njih možemo donijeti više utemeljenu odluku nego za nekog ko evo nema tako atraktivnu boju kose i jednostavno nam se stopio s većinom. Također različiti procjenjivači su različito strogi. Neki su stroži i onako
manje više niko im nije baš za 5, jel? Dok neki imaju puno blaži kriterij, pa ako 2 procjenjivača ili više njih u isto vrijeme rada na nekom postupku, onda tu može doći do toga da zapravo na različit način primjenjuju kriterije i različito donose odluke. Možemo biti skloni da stvari po kojima su nam ljudi slični, jel? Da ih onak u puno većoj mjeri procjenjujemo kao pozitivne i onda i same te kandidate u većoj mjeri procjenjujemo kao pozitivnima, ili dapače može se i desiti to da neku osobinu koju vidimo da kandidat ima, odnosno procjenjujemo da ima, a fali nama, zapravo smatramo toliko poželjnom da onda zbog toga smo spremni zaposliti tog kandidata, premda u drugim segmentima možda i nije najbolji izbor. Jel? Za subjektivne pogreške procjenjivanja važno je reći, znati da su one neizbježan način razmišljanja čovjeka. Nisu nešto što mi možemo jednostavno naučiti isključiti. Čak i kad smo vrlo vješt intervjuer, one će se svejedno javljati jer su jedan automatiziran način razmišljanja. Ono što možemo i što trebamo raditi je biti svjesni da takve pogreške postoje, da nismo na njih imuni, da će nam se podvući u naš način zaključivanja o ljudima i zapravo pripremiti se i organizirati tako da njihov efekt maksimalno smanjimo. A to radimo zapravo tako da se za sam intervju sustavno pripremamo, da tokom intervjua se držimo strukture koje smo pripremili i da nakon intervjua donosimo odluku koja će zapravo onda biti što je moguće utemeljenija. Šta nam je, ovo je nešto čime se na samoj akademiji dosta bavimo, ali ja ću tu sad samo ukratko par zrnaca znanja prenijeti. Što se tiče samog intervjua, u pripremi nam je najvažnije da imamo tu jednu jasnoću toga što je baš za tu poziciju važno ispitati, jel? Koje kompetencije i isto tako da pripremimo ta pitanja što je moguće više onako za sve kandidate na isti način. Drugim riječima da standardiziramo ono što ćemo pitati ljude na samom razgovoru. Što se tiče kvalitetnog vođenja intervjua, evo tu je važno da naravno postavljamo ta pitanja i da zapravo upravljamo odnosom s kandidatom, opet da on bude maksimalno jednak za različite kandidate. Ako imamo situaciju da ćemo vidjeti više ljudi, posebice ako ih je stvarno puno, pa do odluka moramo doći onako pod određenim vremenskim pritiskom, jako je dobro strukturirati način na koji ćemo voditi svoje bilješke ili davati određene ocjene ili što god, jel, kako bismo onda taj svoj finalni zaključak izvlačili ne iz sjećanja koje vrlo brzo propada, nego iz nekakvih podataka na koje se možemo vratiti. Jel? I kad imamo takav sustavan pristup od početka do kraja, onda se zapravo ovaj utjecaj pogrešaka procjena dosta smanjuje. Šta nam je sve potrebno da bismo bili dobar intervjuer? Svi znamo da treba postavljati pitanja i to stvarno jest baš prava vještina koja se može i treba naučiti, razvijati, jel, ako želimo biti dobri u samom intervjuu. Ruku pod ruku sa postavljanjem pitanja ide i vještina aktivnog slušanja koju onako kombiniramo sa postavljanjem pitanja kako bismo uspješno onda i ponovili i pojasnili što je čovjek odgovorio i pripremili određeni kontekst za novo pitanje koje ćemo postaviti. I treća stvar koja čini taj trokut dobrih vještina za dobrog intervjera je upravljanje odnosom između nas i kandidata, a to je sve ono što se događa na razini koja je neizrečena, dakle na jednoj neverbalnoj i paraverbalnoj razini, koja ima opet veliki utjecaj na to kako nam je na samom razgovoru, koliko se ugodno osjećamo i mi i kandidat, a i koliko ćemo zapravo uspjeti otvoriti tu komunikacijsku situaciju. Ono što tipično vrijedi za intervju je da to nije jedna u startu, nije jedna potpuno otvorena komunikacijska situacija. Čovjek koji je kandidat za posao dolazi tamo ne bi li dobio posao i samim time ima cenzuru oko određenih stvari koje nam zapravo ne želi podijeliti u njihovoj punini jer se boji da bi mu mogle smanjiti šansu da dobije posao. Ima fokus na neke druge stvari koje nam baš jako želi podijeliti to na svoj način i u svom tempu jer ima vjerovanje da će mu to povećati šansu da dobije posao. Mi s druge strane imamo
cenzuru oko nekih svojih parametara, jel? Gdje ne bi htjeli širiti priču i ne bi htjeli čovjeku koji je tek u nekakvoj ranoj fazi selekcije dati te informacije. Imamo svoj fokus na nekakve druge stvari koje njega želimo pitati. Jel? Nismo tu nužno na istoj traci. Pa onda i taj sam razgovor zapravo počinje, ja bih rekla, onak malo uštogljeno i na intervjueru je da zapravo taj razgovor oslobodi i da ga vodi i održava na jedan način koji će zapravo otvoriti taj komunikacijski put, potaknuti kandidata da priča više i to baš onih informacija koje su nama važne za procjenu, ali zadržati tu jednu razinu suradnje, jel? Koja je onako na jednoj relativno na jednoj razini koja ne ide u preveliko prijateljstvo. Kad jako prijateljski nastupamo u samom intervjuu, onda zapravo i to utječe na način što će nam i kako će nam ljudi reći, ali utječe kasnije i na njihovu procjenu toga kako im je na samom intervjuu bilo i što misle o kompaniji. Jer kad smo mi primjerice jako otvoreni s kandidatom, jako prisni, pređemo odmah na ti, šalimo se, na neki način zapravo se ponašamo kao da je čovjek već jedan od nas i nakon toga mu javimo da nije dobio posao, onda se ljudi dosta znaju osjećati tu i izmanipulirano, jel? I odmah procjena cijelog tog iskustva im odmah postaje negativnija. Isto tako, ako smo mi na intervju jako striktni, jako formalni, jel, jako smo ja te pitam, ti mi odgovaraš, onda te ja opet pitam, naravno tu cijelu situaciju čini previše ispitivanjem, premalo razgovorom, ljudi se zatvore, osjećaju se neugodno i premda na kraju možda i postignu dobar rezultat, pamtit će taj razgovor kao nešto što nije bilo ugodno. Naš cilj je zapravo razgovarati na način koji će ovaj rapor ili taj odnos između intervjuera i polaznika držati novim brojkicama koje su 1 i 2, dakle da je razgovor ugodan i otvoren, ali opet u granicama koje smo mi kao intervjuer definirali, jer zapravo najviše podržavaju svrhu samog razgovora. Evo, i to je onda nešto što na samoj edukaciji malo i vježbamo, kako se zadržati u toj fazi. Sad, što se tiče samih pitanja, kako sam i rekla, hrpa pitanja postoji na internetu koja su vezana za intervjuiranje, jel? I vjerujem da svaki intervjuer, svatko tko se bavi tim poslom, već ima svoja omiljena pitanja i nešto što nam se čini da kad to pitamo nam na neki način dobro govori dosta toga o čovjeku. Zapravo upravo i ta pitanja nam i trebaju. Pitanja koja nam donose puno informacija, važnih informacija o tom kandidatu i pitanja koja nam omogućuju da više kandidata međusobno razlikujemo. Kad naiđemo na takvo pitanje, mi smo na konju. Ono što je još dodatno važno je da pitanje koje postavljamo ne samo da daje puno informacije, međusobno razlikuje ljude, nego da donosi informacije i razlikuje ljude po onim osobinama, onim kompetencijama koje su zapravo važne za taj posao za koji intervjuiramo. I tu leži možda i najveći problem, jel? Zato što ovako paušalno kad gledamo postoji puno stvari koje nam mogu puno toga reći o čovjeku, ali ne toliko puno stvari koje su zapravo važne za uspjeh u određenom poslu. Dosta su, u valovima ovako budu dosta popularna pitanja koja su, najčešće se zove pitanjima lateralnog razmišljanja, koja su onak problemska, gdje pitamo osobu, izračunaj koliko solarnih ploča možeš prodati u Helsinkiju, jel? I sad čovjek ima, par minuta na razgovor da on to nekako izračuna. Ta pitanja su popularna zato što nam se čine da mjere, ni ja šta, jel? Nekakvu veliku pamet, pa neku veliku snalažljivost. Pa ko to zna riješiti u selekcijskoj situaciji, taj će rasturiti u svakom poslu. Zapravo, istraživanja su pokazala da, nažalost, ta pitanja, osim što su ovako fora, jel? Jako fora to zvuči, posebno ako to vidimo na filmu, nisu dovoljno prediktivna. Jednostavno su zasićena s previše drugih stvari. Intervju je sam po sebi stresna situacija. Onda kad postavimo takvo pitanje u toj stresnoj situaciji, već smo oduzeli čovjeku malo šansi da u njemu bude uspješan.
onda posebice ako ga postavljam osobi koja je primjerice dosta iskusna, ima 45 godina, jako bogat CV i dolazi sa nekakvom idejom da će o tome pričati, a vi ga pitate za solarne ploče u Finskoj ili ne znam već gdje, javlja se jedan otpor kod čovjeka koji se sad pita zašto ga se uopće to pita i kakva je to firma koja ga pita. To su sve informacije, odnosno stavovi koje mi kao kandidat nećemo izreći na tom razgovoru najvjerojatnije, ali hoće utjecati i na brzinu našeg odgovora i na točnost našeg odgovora i na kvalitetu našeg odgovora. Tako da zapravo takozvana trik pitanja i nisu nešto što će nam najviše donijeti u selekcijskom postupku. Ono što nam hoće najviše donijeti u selekcijskom postupku, evo, su pitanja koja se postavljaju po ovoj metodi. Ona nisu jako, da tako kažem, seksi, ali zapravo evo, pružaju puno relevantnih informacija za određenu poziciju i ako ih postavljamo na sistematičan način i na jednak način svim kandidatima, onda nam bude jako dobra platforma za usporedbu kandidata međusobno i naravno za usporedbu odgovora kandidata prema nekom standardu kojeg mi smatramo optimalnim za određeni posao. Primjerice, evo, uzmimo da želimo zaposliti osobu koja će nam držati webinare, jel? I da za to imamo određeni set kompetencija kojeg želimo ispitati. Jedno od njih je, ne znam, recimo upravljanje pitanjima polaznika ili hendlanje cijele socijalne situacije kad ste na webinaru gdje vi držite neku temu i onda još s to morate baratati tehnologijom. I mi ćemo zapravo sa strane poslodavca definirati što mi tu želimo, što je nama poželjno ponašanje. Želimo primjerice da osoba može održati webinar neprekinuto, bez da se na kameri vidi, da je u nekom trenutku zahtjevno i uz to hendlat chat, otvaranje i zatvaranje kolova, ne znam, puštanje zaposlenika u poziv i slično. Ono što možemo napraviti kad intervjuiramo osobu za tu poziciju, pitamo je da nam opiše neku situaciju kad se susrela sa primjerice držanjem webinara, pri čemu je ta situacija bila izrazito zahtjevna po nekom aspektu. Bilo je jako puno ljudi, pucala je veza, bili ste sami, šta god da je. Dakle, kažemo čovjeku, ajde se prisjetite jedne situacije u kojoj ste držali webinar koja je vama bila izrazito zahtjevna kao predavaču. Opišite mi tu situaciju. Nakon toga pitamo šta je u toj situaciji zapravo bio nekakav vaš ključan cilj, šta je bio vaš zadatak, šta ste trebali postići, a šta ste zapravo radili, kako ste se snašli. I tu postavljamo dosta potpitanja da bismo dobili nekakvu punu sliku. Nakon toga pitamo čovjeka, ok, šta su bili rezultati ili posljedice vaših akcija. On će nam ispričati kako je sve prolazio kroz tu situaciju. Mi ćemo kroz te odgovore dobiti zapravo puno relevantnih informacija i na kraju možemo zatvoriti cijelu priču pitajući kako danas gledate na to iskustvo, šta ste vi iz toga naučili, šta biste danas napravili drugačije. Ovo pitanje možemo postaviti za praktički svaku kompetenciju koja je za određeni posao važna. Upravljanje konfliktima. Evo, prisjetite se jedne situacije kad ste s nekim surađivali na određenom zahtjevnom projektu, pri čemu je ta suradnja bila dosta nategnuta, jer u njoj nije bilo dovoljno povjerenja i bile su česte konfliktne situacije. Što se događalo, kako su tekle stvari, što je u tome bio vaš zadatak, možete li mi približiti vašu ulogu, što ste sve poduzimali, kako ste se postavljali u određenim segmentima, što su bile posljedice tih akcija, kakva su vaša učenja, kako bi danas pristupili tom problemu. I tako dalje. Donošenje odluka, prisjetite se jedne situacije u kojoj ste morali donijeti zaista zahtjevnu i vrlo rizičnu odluku u tom trenutku. I opet redom. Evo, ovo su pitanja koja nam zapravo u intervju najviše pomažu i čine okosnicu dobrog intervjua. Na edukaciji dosta vježbamo kako ih postavljati u kojem trenutku, a naravno i kako onda splest ova ostala pitanja oko njih da bi nam ova bila najefikasnija. Došli smo i do samog kraja. Vjerujem da je ostalo puno
puno toga, jer intervju je jedna bogata tema, što ni ja nisam stigla tu možda približiti ili možda sam otvorila područje za neka pitanja. Ako ima nešto što vam je pitanje, možete upisati u chat, možete kasnije mailom javiti pa ćemo evo poslati odgovore na ta pitanja. Evo, super, odlično. Hvala vam Veseljka na obradi ove važne teme i u ovom formatu webinara, a i vama, evo, naši sudionici, drago nam je da ste u ovolikom broju ovdje i ako imate pitanja, kako je i Veseljka rekla, slobodno postavite putem chata ili na našu mail adresu edukacija@miracle.hr. Uskoro će u chat biti stavljena i poveznica na našu Google formu, pa bih vas zamolila za 30 sekundi vašeg vremena kako biste s nama podijelili i mišljenje o ovoj provedenoj edukaciji. I još vas jednom pozivam da posjetite i našu web stranicu, pogledate što od programa uz HR Akademiju i seminare sa HR Akademije nudimo, ostvarite vaš popust od 15% na naše redovne cijene edukacijskih programa koje provodimo u proljetnom terminu. Svima vam želim uspješan ostatak radnog dana i naravno ugodan vikend i vidimo se, vjerujem, nekom drugom prilikom. Evo, Ana, imamo jedno pitanje, jel okej da odgovorimo? Super. Evo, samo je, da, koliko vidim sad stiže puno, evo, hvala svima na lijepim komentarima, a jedno pitanje sam uspjela do sad uhvatiti, to je kakva su pitanja o tome da kandidati govore svoje pozitivne i negativne osobine. Recite mi 3 dobre stvari o sebi i 3 loše stvari o sebi. Vrlo popularna. Mogu proći. Ja bih rekla za mlađe kandidate koji imaju manje iskustva, gdje imate manje CV-a i manje ovoga, sjetite se neke situacije u kojoj ste se susreli s ljutim klijentom jer se nije čovjek dosad ni susreo s njom, tu ona mogu najviše pomoći. Dakle, kod ljudi koji su taman završili školu ili faks, imaju malo iskustva, dobra su nam ta pitanja da malo zagrebimo i druge teme. Tamo gdje imamo više mesa, da tako kažem, samog radnog iskustva, možemo ići na pitanja koja su više vezana za radni kontekst. Evo, hvala Ana na pitanju i lijep pozdrav svima. Evo, hvala i Veseljka. Imamo još jedno pitanje, još jedanput smo vam stavili poveznicu, tako da u svakom slučaju kliknite i odgovorite. A evo na pitanje koje nam je stiglo možemo također odgovoriti putem maila svima ili Veseljka ako imate još sekundu vremena. Kaže pitanje kakav bi bio vaš prijedlog strukture pitanja usmjerenih prema studentima u potrazi za praksom ili poslom preko studentskog centra za studentsku praksu i karijerno savjetovanje? Aha, sad ne znam točno, trebala bi još malo više informacija, ali ako je dobro čitam, dakle, želimo generička pitanja za studente koji traže različite poslove preko student centra. Da, pitanja bi nam trebala biti usmjerena na to kako su primjerice organizirani, recite mi kako izgleda vaš prosječan dan. Dakle, kako su organizirani u danu, kako su hendlali do sada svoje obaveze, studenti isto imaju obaveze. Dakle, evo, možete ih pitati, sjetite se neke situacije kad ste imali puno više obaveza nego vremena, kako ste tome pristupili. Zatim, evo, pitanja koja su onda vezana možda više za te nekakve njihove aspiracije, kako izgledaju, što im je važno u smislu vremena kojeg ćemo im oduzeti nekim poslom, kako se tu žele organizirati slično. Jel? Fino, hvala vam puno. Hvala vam još jedanput svima na sudjelovanju i vidimo se drugom prilikom. Lijep pozdrav. Hvala još jednom i doviđenja.